Evo nećemo odlužiti, vrlo kratko, dobar dan, dobro došli na ovaj važan događaj zbog kojeg smo vas pozvali. Danas se potpisuje ugovor na nabavu komunalne opreme vrijedne 2,5 milijuna kuna. Ugovore će potpisati općinski načelnik Dražen Vranić, direktor funkcije Valentinske Ilija Buriš, što su vas uključili na opreme, tako da ću vam odmah dati riječ. Pa evo, ovaj način pozdraviti. Dobar dan, sada lijepo pozdravljam u svoje osobno ime, ime općine Kostrena. Evo, kao što ste čuli, danas ćemo potpisati ugovor vezano za isporuku komunalne opreme, odnosno polupropanjene spremnike i kompostere. To je dio opreme na osnovu koje ćemo, nakon što su našim mještanima i podijeljene kante, nakon što to sve skupa i ugradimo, imati jedan cjeloviti sustav na osnovu kojega će se moći krenuti u zbrinjavanje otpada na području općine Kostrena u cjelovitom sustavu. To je planirano negdje na jesen, nakon što evo isporučitelj isporuči opremu, nakon što te polukopane spremnike stavimo na svoje mjesto. Oni su prije svega namijenjeni za dijelove Kostrene tamo gdje su više stambene zgrade, kao i dijelove Kostrene koji su u relativno uskim ulicama gdje nije mogućnost prikupljanja i zbrinjavanja otpada kroz kante, kao što će to imati sve ostale obiteljske kuće. Vjerujem, evo, na ovaj način kada uspostavimo cjelokupan ovaj sustav zajedno sa našim reciklažnim dvorištem, da ćemo imati zbrinjavanje otpada na najkvalitetniji način, a isto tako omogućit ćemo našim mještanima da kroz spremnike polukopane ili one individualne koje imaju u svojim kućama, mogu upravljati i sa cijenom zbrinjavanja tog otpada, jer oni koji budu odvajali otpad i reciklirali otpad imat će zasigurno i manje troškove od onih koji to ne budu učinili, a ja sam siguran da će mnogi to na taj način evo, omogućiti i da imaju jeftinije zbrinjavanje otpada, ali i da cijela naša općina bude čišća i bolja po tom pitanju. Da, evo, sad ću vam malo zimati pa riječ i gospodina Ljubišića koji najbolje znao kako spremne cijeme riječ i važno je da općina Rabanje i 600 komposti. Pa evo, općina je se odlučila na suradnju sa tvrtkom Evo Ekos koji inače ima iskustva u isporuci ovakve opreme jer smo između ostalog i veliki partner bili Fonda za zaštitu okoliša u isporuci različitih spremnika za sakupljanje sekundarnih sirovina. Sustav koji općina ovim ugovorom nabavlja je vrlo suvremen, znači prilagođen nekako današnjem vremenu i više stambenoj izgradnji te nekoj ekonomičnom i inovativnom načinu sakupljanja otpada gdje će se zapravo naplaćivati komunalni otpad po količini odloženog komunalnog otpada u spremniku u višestambenim jedinicama. Evo ja bih dodao jednu, ako je moguće, dvije stvari koje sam ja propustio u prethodnom izlaganju. Dakle, mi smo ovaj predmet, odnosno davu. Dakle, nabavka ovih spremnika, odnosno kompostera je isto tako sufinancirana djelomično iz sredstava, takozvanih europskih sredstava, tako da smo evo i na taj način ušli u jedan projekat. Isto tako, ono što je značajno u ovoj isporuci biti će i 600 kompostera koji će biti podijeljeni našim mještanima koji imaju obiteljske kuće gdje će moći kompostirati sav onaj otpad koji je moguć i na taj način evo još dodatno anulirati nekakav otpad koji bi trebalo zbrinjavati. Ti komposteri će biti podijeljeni našim mještanima bez ikakve naknade na način da ih mogu koristiti, a ovdje imamo riječ o 16 kompleta polukopanih spremnika koji će biti raspoređeni na 16 lokacija po općini Kostrena. Samo ukapanje, odnosno priprema da bi se ti polukopani spremnici mogli
početi koristiti. Ćemo napraviti u suradnji sa čistoćom, komunalnim društvom koje je na području općine Kostrena zbrinjava otpad. Mi smo prošli tjedan imali sastanak gdje smo i operativno dogovorili kako i na koji način i zajednički sufinancirati troškove ugradnje tih polukopanih spremnika kako bi, kao što sam rekao, do jeseni taj sustav bio cjelovit i kako bi onda mogli prijeći na konkretno zbrinjavanje otpada u skladu sa propisima i sa nekim najvišim standardima koji to nešto važe na području naše države. Možda vam pogled ovdje? Možete samo pogledati. Hvala svima, pogledajte. Evo šta, hvala. Hvala. Evo, ako imate nekako pitanje, stavljamo na polaganju. Hvala.